Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, duh su i život. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Ivanovi su učenici i farizeji postili. I dođu neki i kažu mu: zašto učenici Ivanovi i učenici farizejski poste, a tvoji učenici ne poste? Na to im Isus reče: mogu li svatovi postiti dok je zaručnik s njima? Dokle god imaju zaručnika sa sobom, ne mogu postiti. Doći će već dani kad će im se ugrabiti zaručnik i tada će postiti u onaj dan. Nitko ne prišiva krpe od sirova sukna na staro odijelo. Inače nova zakrpa vuče sa starog odijela, pa nastane još veća rupa. I nitko ne uljeva novo vino u stare mješine. Inače će vino proderati mješine, pa propade i vino i mješine. Nego novo vino u nove mješine. Isusovo djelovanje odmah na početku izaziva divljenje kod naroda, ali jednim dijelom sablazan kod svećenika i pismoznanaca. Slušali smo prošli tjedan kako predbacuju Isusu da nije vlastan odpraštati grijehe, jer samim time on sam sebe čini Bogom. Također im smeta Isusovo druženje s javnim griješnicima, te naročito boravak u njihovim kućama, te blagovanje za njihovim stolom. Vidimo kako Isus u svome naučavanju i ponašanju donosi neke radikalne promjene. I opet te promjene nisu radi njega ili radi boljega položaja učitelja, svećenika ili nekih drugih dužnosnika u narodu, nego radi prihvaćenosti onih odbačenih u krilo očevo. Tako Isus uči kako nije čovjek radi subote, nego subota radi čovjeka. Isus svojim postupcima otkriva milosrđe Božje koje izmiče ljudskoj pravdi i općenito ljudskom poimanju stvari. Pred Božjim milosrđem čovjek ne može kovati definicije i izračunavati postotke. Božje milosrđe je uvijek potpuno. A budući da je od Boga, njegova punina prelazi čovjeka te on osjeća, vidi, spoznaje i u srcu razabire samo dijelić toga milosrđa, dok je u stvarnosti sav obavijen tim milosrđem. Stoga nas to milosrđe uvijek ostavlja nedorečenima dok suze zahvalnosti izriču podložnost i privrženost tom milosrđu. Tako Isus na upit zašto njegovi učenici ne poste odgovara protupitanjem: mogu li svatovi postiti dok je zaručnik s njima? A dalje pojašnjava kako ne mogu postiti dok imaju zaručnika sa sobom, ali da će ipak doći dani kad će im se ugrabiti zaručnik i tada će postiti u onaj dan. Koliko vidimo, post u religijskom životu izraelskog naroda imao je dvije dimenzije. U jednu ruku on je prikaz okajavanja grijeha. Mnogi su u Bibliji prikazani kako su se postom kajali za svoje grijehe nakon što su uvidjeli pogrešan put kojim su išli. U drugu ruku, post je bio znak produbljenja odnosa sa samim Bogom. Tako da nam se upit upravljen Isusu o ne postu njegovih učenika čini sasvim razumljivim. Ako žele produbiti svoj odnos s Bogom, ako su pozvani od Boga, zašto ne poste kako bi se približili još više njemu? A svi smo griješni ljudi, pa tako i pozvani. Pa zašto onda ni po tom pitanju ne postaje kako bi okajali svoje grijehe? Isus svojim protupitanjem i odgovorom ne želi nijekati post. On nije protiv posta. Ta u evanđeljima također imamo naznake da je i on sam postio prije svoga pojavljivanja u javnosti. Tako da i on zna što je post i koja je njegova vrijednost. A o postu može govoriti samo onaj koji ga je iskusio na sebi. Tako Isus usuđuje se govoriti o postu i jednostavno odbacuje post za vrijeme dok je on s učenicima. Ta kako bi oni mogli postiti kad je s njima zaručnik? Kako da svatovi tuže dok je svadba u tijeku? Kakva bi to nakaradna svadba onda bila? Isus još dalje upućuje i pokazuje budućnost učenicima kad kaže da će i oni postiti u onaj dan kad im se ugrabi zaručnik.
I doista do dana današnjega svi mi po tradiciji crkve postimo, ali i slavimo nakon posta susret sa zaručnikom u svakoj euharistiji i u svakom sakramentu. Post se pretvara u nešto novo, poprima novo značenje i novu svrhu. Inače bi nove zakrpe poderale staro odijelo, a novo vino probilo stare mješine.